sam, kao što sam rekla, Ines Minga i radim u muzeju kao muzejska pedagoginja. Rođena sam Vinkovčanka, živim u Vinkovcima pa praktički cijeli svoj život, osim 5 godina koje sam provela u Zagrebu dok sam studirala. Studirala sam na Filozofskom fakultetu, dvopredmetni studij, povijest umjetnosti i sociologiju. Na fakultetu sam imala onako svakakve interese, hobije, svašta me zanimalo, ali onda kako je studij tekao, onda sam već pred kraj, kako se bližio diplomski, već sam ustanovila koji su mi možda onako najveći interesi i tako sam se odlučila na sociologiji ići na nastavnički smjer, a na povijesti umjetnosti zapravo na istraživački, što je onako jedna zanimljiva kombinacija. I na tom istraživačkom smjeru sam upisala konzervatorstvo, onda sam naknadno unatoč tome upisala i nastavnički smjer i uglavnom sam radila jedno vrijeme u školi. Kroz 2 godine sam radila u 3 srednje škole u Vinkovcima i u konačnici sam došla u muzej, što nije tako baš različit posao u odnosu na školu. Ono što se meni svidjelo je što i dalje taj rad ostao pa najviše sa djecom, iako naravno da u muzeju radim i sa odraslim osobama, ali i dalje najviše sa djecom, što mi se još i u razdoblju kad sam radila u školi najviše svidjelo. Posao muzejskog pedagoga je jako širok, obuhvaća razne poslove, ali u biti onako strogo gledajući po nekoj definiciji, posao muzejskog pedagoga je da komunicira s javnosti. Ja najviše se koncentriram na vodstva. Danas mi je i dalje najdraži dio posla kad vodim kroz muzej, odnosno kroz postave našeg muzeja, neku grupu djece, nebitno koji je to uzrast, jesu li to neki rano osnovnoškolci ili srednjoškolska dob, to mi je možda najdraže iz razloga što sam primijetila da u biti djeca kad dođu u muzej, čim se malo odmaknu od tog formalnog obrazovanja i čim se odmaknu od onoga straha od ocjenjivanja da će biti ocijenjeni i slično, onda se dosta opuste i dosta budu kreativni, slobodni u svom izražavanju mišljenja, stavova i tako, i onda to sve skupa bude jako zabavno i nekad budu šaljive neke situacije i sve bude dosta opušteno i onda mi se to u tom radu sa djecom sviđa. Naravno, tu su i različite radionice koje opet imaju neke svoje prednosti, a to je što je naglasak najveći upravo na osobi koja je došla na radionicu, da ona nešto nauči, ali ne na klasičan način kao što se to uči u školi. Iako škola ide u tom nekom smjeru da se to poboljša, ali škola i dalje, mislim da ćete se složiti, onako dosta stroga, gdje zapravo nastavnik je taj koji vodi glavnu riječ, a u muzeju to baš nije tako, osobito kad je radionica u pitanju, nego vi ste ti koji nešto stvarate, koji nešto radite i zapravo sami vi ispoljavate svoju kreativnost, razvijate nekakav senzibilitet prema nečem i to je ono što je zapravo u tim radionicama lijepo. A muzejski pedagog je taj koji osmisli neki sadržaj radionice, koji osmisli što će se točno na radionici raditi i općenito osmisli koji bi bili neki ciljevi ipak te radionice. Recimo, prvi projekt koji sam htjela izrealizirati ovdje je osmisliti i pronaći način da se u određenom prostoru napravi radionica u smislu radionice koja će biti funkcionalno opremljena. Znači da postoji u muzeju jedan prostor gdje će biti crtači stolovi, gdje će biti nekakve ergonomski oblikovane stolice i da ih ima dovoljan broj i da je to sve skupa lijepo uređeno, da je blizu izvor vode, tako da možemo u tom prostoru razne radionice održavati, jer trenutno je to malo u našem muzeju problem. Ja ne mogu reći da mi je neki odjel baš najdraži, ali u biti svaki je specifičan na svoj način. Dok recimo
Arheološki postav je jako moderno osmišljen, jako je dobro zapravo organiziran i osmišljen na način da zapravo vi iz prostorije u prostoriju pratite kronološki jedan povijesni tijek, što je jako zanimljivo, i uz to imate brojne primjere kako su izgledale nastambe kroz povijest i slično, što većinom posjetiteljima bude jako zanimljivo. No međutim, etnološki odjel opet ima neke svoje prednosti, a to je što možete vidjeti na brojnim primjerima kako je izgledao život na području Vinkovaca unazad 2 stoljeća i brojne vrijedne primjerke onih predmeta koje su zapravo Šokci nekada koristili svakodnevno, a nama su danas dokaz života kako je nekada izgledao. U galerijskom odjelu opet nemamo stalni nekakav postav, no međutim zato se stalno izmjenjuju izložbe, što je opet dosta zanimljivo jer nema toga nekakvog nema trenutaka da vi stalno morate dolaziti i gledati istu stvar, nego vidite svaki put gotovo kad dođete u galeriji vam je neka druga izložba, neki drugi umjetnik ili umjetnici i općenito čak i različiti mediji općenito koji su izloženi, pa tako vi možete u galeriji vidjeti izložbu fotografija, izložbu slika, kipova, grafike i tako dalje, što isto na neki svoj način jako zanimljivo. Dok recimo u povijesnom odjelu se sad priprema jedna izložba o Domovinskom ratu koja će zasigurno isto biti jako zanimljiva posjetiteljima, tako da svaki dio muzeja ima nekakvu svoju prednost i u biti tek kad posjetitelj obiđe baš cijeli muzej, onda to bude onda se tek može steći jedan pravi dojam o toj našoj bogatoj povijesti, odnosno bogatoj povijesti našeg kraja. Za svakog posjetitelja je najbolje kada dođe u posjet nekom muzeju, bio to naš muzej ili neki drugi, uzeti stručno vodstvo, jer je drugačije doživjeti neki postav i predmete kada neka stručna osoba vam ispriča cjelokupnu priču, možda i neke zanimljivosti, neke možda i šaljive stvari koje ćete vi puno bolje zapamtiti, koje će vam dati jednu cijelu sliku o povijesti nekoga kraja i slično. U muzeju se u sklopu edukativnih aktivnosti održavaju i određene radionice. Nekada to bude radionica koja prati određeno općenito događanje, odnosno to bude neka tematska radionica vezana uz Božić, uz Uskrs, Vinkovačke jeseni ili nešto slično. I na tim radionicama svaki posjetitelj i sudionik te radionice može doživjeti nešto što možda inače nema gdje doživjeti. Primjerice, mislim da ćete se složiti da vi zapravo rijetko gdje možete isprobati raditi na lončarskom kolu. Jer nije baš da ljudi imaju kući lončarsko kolo, nije baš ni da škole imaju lončarsko kolo, dok recimo u muzeju možda tako nešto možete doći, isprobati, možda nešto novo naučiti, otkriti neki svoj novi talent. Tako da bi ja zapravo svakome preporučila da što češće posjećuje ne samo naš muzej, nego općenito razne kulturne ustanove, druge muzeje, da se upoznaje sa povijesti našeg grada, drugih gradova, općenito da se senzibiliziraju svi posjetitelji za te neke kulturne vrijednosti za koje možda inače smatraju da nemaju baš nekakav interes ka tome. I isto tako bi svakome preporučila da dođe nekada na neku radionicu, jer možda zapravo ga iznenadi koliko je talent u nečem ili koliko ima želju postati talent u nečem, jer nekad vam se svide stvari koje niste nikada isprobali, a na kraju se ispostavi da vam se to jako sviđa, da se s tim želite baviti i svašta se iz toga može izroditi. Tako da zbog toga se svakome preporučuje da dolazi, da sudjeluje u svim aktivnostima muzeja i kulturnih ustanova. Na kraju krajeva većina toga bude upravo i besplatna, tako da vas ništa ne košta doći nešto isprobati, steći nova prijateljstva, jer to također je jedan plus svih tih događanja u muzeju, jer možete zapravo ostvariti neke nove socijalne kontakte i svašta u konačnici iz toga naučiti i svašta se iz toga u konačnici može razviti.